kako nam je lijepa današnja karta. To je karta koja nam donosi inspiraciju, nadu, unutrašnji mir. Danas možete osjetiti da se stvari polako slažu i da ipak postoji svjetlo na kraju tunela. Čak i ako vi mislite da nema šanse za to. Zvijezda će vam donijeti jasnoću, donijet će vam ideje, ali ona vas ujedno podsjeća i da vjerujete kako u sebe, tako i u svoje ciljeve. Danas iskoristite ovaj dan da obnovite energiju, postavite neke dobre, zdrave namjere i povežete se sa svojim unutrašnjim osjećajem. Danas koraci koje napravite, to mogu biti mali koraci, male promjene, kasnije mogu da utiču na dobre rezultate. Sretno!